episkopatu, svještenstvu Crnogorske pravoslavne crkve, blagovjernom narodu crnogorskom, blagodat, mir i blagoslov od Bogomladenca Isusa Hrista. Draga braćo i sestre, rođenje Bogomladenca jeste istinski primjer skromnosti. Sin Božji dolazi na svijet u Vitlejemskoj pećini. On koji je mogao izabrati da bude rođen u carskim dvorovima i raskoši, izabrao je da bude rođen u skromnosti, da bi uvijek svojim rođenjem dao primjer kako treba da se borimo protiv gordosti, oholosti, zavisti jedni prema drugima. A sve ovo ima za cilj da nam pomogne da shvatimo značaj događaja rođenja Hristovog. Rođenje Hristovo prevazilazi ograničenja prostora i vremena, prevazilazi njihove granice, a Sin Božji, Hristos Gospod, se rodio ne samo neđe i jednom. On je zaista rođen radi nas ljudi i radi našega spasenja, kako ispovijedamo u simbolu vjere. Odnosno, rođen je radi svakoga od nas. Radi nas, rođen je u nadistorijskoj dimenziji u kojoj je sve, vazda i uvijek. I ovo rođenje koje prevazilazi svako drugo rođenje čovjeka u cijeloj istoriji, za nas je izazov kako ćemo na njega odgovoriti. Jer nije dovoljno jednostavno prihvatiti kao istinu da je Sin Božji rođen od Duha Svetog i Marije Djeve. Ako se Hristos rodio, onda je umro na krstu, vaskrsao iz mrtvih i vaznio se na nebo, ali i po obećanju bit će sa nama u sve dane do svršetka vijeka. A on, Hristos Gospod, kada dođe drugi put sa slavom da sudi živima i mrtvima, vaskrsnuće svakoga u život vječni. U davna vremena svako ko je vidio i čuo Spasitelja, koji je saznao za njega kroz propovijed, birao je da li će biti sa Hristosom ili neće. Ali ovaj izbor treba da učini svako od nas, ne samo u trenutku kada pristupamo crkvi, kada ispovijedamo svoju vjeru, nego svaki dan. Jer riječi Hristove istinite su i djelotvorne za svakoga i za sva vremena, tješe vjerne i opominju grešnike. Koji nije sa mnom protiv mene i koji sa mnom ne sabira, rasipa. Riječi su Evanđelja. Želim da ove božićne dane dočekamo u zdravlju i međusobnom razumijevanju. Kao vaš mitropolit i poglavar Crnogorske pravoslavne crkve, od svega srca želim vam blagosloven Božić. Blagodarimo Bogu što nam je u teškim uslovima i iskušenjima dao snage i mudrosti da kroz njih prođemo. Neka sljedeća godina milošću Božijom bude za nas i za Crnu Goru puna napretka i blagostanja. Mir Božiji, Hristos se rodi, vaistinu se rodi.